Dragi moji gledatelji, postoji jedan savršeni mineral za koji veliki broj vas nikada nije čuo, a ima nevjerojatnu mogućnost poboljšavanja zdravlja vašega koljena. I u današnjoj emisiji ću vam nešto više govoriti o ovom mineralu i naravno na kraju emisije ću vam reći u kojim namirnicama imate ovoga minerala i koje su točno preporučene dnevne doze. U današnjoj emisiji zapravo govorimo o nečemu što se naziva bor. I mi kada govorimo, on je izniman mineral koji pomaže boljoj funkciji mozga, živčanog sustava, hormona. Prirodno smanjuje stres i anksioznost, a sprečava nastanak dijabetesa i puno toga. Mi realno za ovaj mineral znamo praktično stoljećima unatrag, međutim tek unazad nekakvih 10 do 15 godina imamo kvalitetne studije koje govore o ovome prilično nepoznatom mineralu većini osoba. Zašto vama treba zapravo ovaj bor ukoliko imate artrotske, recimo promjene koljena, imate oštećenu hrskavicu, bolove, otekline i slično? Dakle, morate znati da upravo ovaj mineral vam prirodno smanjuje upale, poboljšava zdravlje vaše hrskavice i naravno poboljšava pokretljivost i slične probleme. Međutim, što je još ključnije, vi kada redovito uzimate sami bor, on ima nevjerojatnu mogućnost da potencira još druge minerale koji su jako bitni za zdravlje vašega koljena, to će biti magnezij i kalcij. Dakle, bor, magnezij i kalcij su vam tri minerala koji su ključna da imate dugotrajno zdravo funkcionalno koljeno. Mi možemo reći bor igra važnu ulogu u integraciji kalcija i magnezija u hrskavicu zgloba, što pomaže u sprječavanju propadanja zglobova i bolova kod artritisa. Istraživanja pokazuju da ljudi sa nižom koncentracijom bora u kostima i sinovijalnom tekućinom doživljavaju veće stope artritisa od onih koji apsolutno bora nemaju. I ovo je jako bitno za reći još specijalno za vas žene koji imate preko 50 godina života. Vi ste u visokom riziku od nastanka artrotskih promjena, međutim u super velikom ste riziku od nastanka nečega što se naziva osteoporoza. I veliki broj vas upravo to pati, zato ukoliko želite prirodno i sigurno spriječiti nastanak osteoporoze, apsolutno vam treba bor u redovitoj prehrani. I još jedna nevjerojatna stvar koja je vezana za sami bor, dakle, on nevjerojatno dobro u tijelu djeluje i sa vitaminom D. Jako dobro znate, naravno, kalcij, vitamin D i magnezij su nevjerojatno bitni, ajmo tako reći, suradnici u našem tijelu, a kada vi još dodate bor u svu tu priču, šta možete očekivati nego puno bolju funkciju vaših zglobova i prirodno i sigurno očuvanje hrskavice, mobilnosti i sprečavanje nastanka artrotskih promjena. I što još nevjerojatno radi bor? Osim što sprečava propadanje kostiju i sve ove perspektive, računajte da ima nevjerojatnu mogućnost poboljšavanja funkcioniranja vašega mozga. Jer vi sa borom imate smanjeni rizik od nastanka demencije, što naravno itekako želite, imate bolje pamćenje, bolju koncentraciju. I vi kada redovito uzimate za bor, možemo reći da se on često smatra i hranom za mozak, jer pomaže u izvršavanju mentalnih zadataka, boljoj motoričkoj kontroli, pažnji, pa čak i kratkoročnom pamćenju. Da imate problema sa zglobovima, imate često problema i sa lošom funkcijom samih mišića. I opet napominjem, ovo se najčešće događa osobama iznad 50. i 60. godine pa nadalje, iz raznih razloga, pa bože moj, i radi godina života vi počinjete gubiti mišićnu masu. A upravo je bor jedan od tih minerala koji potiče ili smanjuje rizik od gubitka mišićne mase. Budući da bor pomaže u promicanju zdrave proizvodnje testosterona, prema studijama to dovodi do veće razine energije i bržeg povećavanja snage. I vi kada želite uzimati bor, uvijek neka vam bude izbor da hrana koja ima veliku koncentraciju bora da trebate jesti, a hrana gdje imate najviše bora, razmišljate o bademima, jabukama, avokado, bananama, brokuli, celeru, kruške, sok od grožđa, mahunarke, kikiriki, grah, zeleni grašak, ostali orašasti plodovi, breskve, krumpir, sok od šljiva, grožđice, rajčice su namirnice koje su krcate sa samim borom. Dakle, ovo to itekako želite jesti i konzumirati i naravno, ukoliko to niste u stanju, imate opciju kupiti dodatke prehrani. Neka standardna preporučena dnevna doza je od 2 do 3 mg dnevno za osobe, dajmo reći odrasle osobe i za muškarce i za žene.
I vi ukoliko ćete redovito prakticirati jedan režim prehrane koji se naziva isprekidani post, dakle redovito ćete postiti od hrane, redovito ćete vježbati, uzimati kvalitetne namirnice i još uzimati hranu bogatu sa borom, dakle imate nevjerojatnu mogućnost očuvanja zdravlja vaših zglobova. Specijalno danas govorimo recimo o zdravlju samog vašeg zgloba koljena. Zadnjih 25 godina usavršavam specijalne načine liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvo, liječim i pomažem tisućama osoba diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanja. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi moji dragi gledatelji koji mi je dosta bolesti, dosta vam je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje vas čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo ne možete izliječiti. Nazovite Mario Lab centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona +385 98 9179 200. Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili Whatsappom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak 3 moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovanja, što je prva knjiga, i druge knjige dvije se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, i Čudesni prirodni lijekovi, naravno drugi dio. Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji ste sad me slušali iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju, jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijeloga svijeta i mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalan program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konzultacije. Ja u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodni i siguran način.